strukturirati stvari, dakle da stvara neki okvir za nešto kao dušebrižnik, jednako kao što brine jutro za umirovljenike, pa šalje Špiku i Grujića da dio umirovljenika navode na prosvjede de facto protiv vlade, oni su se politički kao političari svrstali da podržavaju Milanovića u predsjedničkoj kampanji i još dovedu pritom predstavnika SDP-a na skup. Dakle, to je jedan manji politički skup koji nastoji u kontekstu predsjedničkih izbora mobilizirati dio umirovljeničke populacije da glasa za Milanovića. To je prvo moja ocjena ovoga što smo danas vidjeli na trgu. Suprotno tome, mi smo danas imali sastanak sa dvije važne organizacije, a to su Matica umirovljenika Hrvatske, koja ima više od 300.000 članova, Sindikat umirovljenika Hrvatske, podsjećam da je Hrvatska stranka umirovljenika zajedno sa nama u parlamentarnoj većini, da je njen predsjednik gospodin Gabričević izabran u Hrvatski sabor na listi HDZ-a u 7. izbornoj jedinici, na listi koju je predvodio zamjenik predsjednika HDZ-a i potpredsjednik vlade i ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved, i da su u potpunosti kao ključna i najvažnija politička stranka koja predstavlja umirovljenike, uključeni u sve naše politike. Ja sam jutro sve elaborirao što smo učinili, podsjećam 22. listopada sljedeće uplate, 9. paketa pomoći za naše umirovljenike, u ovom kontekstu različitih pritisaka, ekonomskih, inflatornih, energetskih itd. Za 760.000 umirovljenika, 76,5 milijuna eura, to je 9. paket. Prema tome, orkestriraju prosvjede oni koji od 2011. do 2015. a to znaju svi čelni ljudi, bilo da su umirovljeničke stranke ili udruge, nisu za umirovljenike učinili ništa, a prosvjeduju protiv nas, u čijem mandatu je sveukupna prosječna mirovina narasla za 74%, dakle od 2016. do 2024. To je mali ekskurs, samo da vidimo, ima više tih pista. Dakle, ovo je pista ušušuravanja umirovljenika od onih koji za njih nisu učinili ništa. I zato u taj okvir, u tu ladicu, stavljamo ove jutrošnje napore onih ljudi koji de facto politički instrumentaliziraju umirovljenike, a mi svim zakonskim izmjenama do sada, koje god smo napravili, plus financijskom pomoći, pomažemo umirovljenike i nastojimo pomoći svim najranjivijim skupinama u krizi. U tome smo u potpunosti uspjeli, da nismo, ne bi očuvali socijalnu koheziju kao što jesmo. Što se tiče ove NATO-ove misije, odnosno to čak nije ni misija, dakle, riječ je o, sad ću vam točno reći kako se ona zove, budući da je Milanović predstavljao Hrvatsku na samitu, a ne ja, dakle, u Washingtonu. Riječ je o aktivnosti koja se zove NSATU, ili ti na engleskom, zove se NATO Security Assistance and Training for Ukraine. Kao što smo imali onaj cirkus sa njegovim ne davanjem suglasnosti na sudjelovanje Hrvatske u EU misiji vojne pomoći Ukrajini, koja je jednako kao i ova bila omeđena da niko ne ide u Ukrajinu, pogotovo ne hrvatski vojnici, ako u njoj će sudjelovati ili časnici, nego da su to aktivnosti, one su bile obuke, treninge i tako dalje. Tako ova aktivnost, koja je, da javnost razumije o čemu se radi, prihvaćena i usvojena na samitu NATO-a u Washingtonu povodom 75. godišnjice saveza. Hrvatsku je na tom samitu predstavljao Milanović. Ja nisam vidio, a i oni koji su tamo bili nisu čuli, da je on digao ruku i rekao mi smo protiv. Evo ja ću recimo zaustaviti kao neko ko smatra da bi ova aktivnost Hrvatsku uvela u rat, valjda protiv Rusije, što nije digao ruku tamo i razbio konsenzus i rekao nećemo tu aktivnost jer ja mislim da je to prevelik rizik. On je naravno to odšutio, kao eventualno još možda neko drugi, i negdje šaptao da eto nije se protivio, ali usvojeno za stolom za kojim je on sjedio. Dakle, nisam ja bio tamo nego on. Prema tome, ovdje je riječ o jednom politikantskom pristupu koji mahom ima za cilj ponovno manipulaciju i bacanje u eter laži, kao što njegov jatak Bulj neki dan na aktualcu pitao da li mi šaljamo kao vlada hrvatske vojnike Ukrajinu, što je naravno potpuna laž, besmislica i glupost. Tako i ovaj danas ponavlja da on nas štiti od neuvlačenja u nekakav sukob. Dakle,